Gospodine Kratofil, dobro vam dan. Dobar dan i vama. Na čelu Hrvatske obrtničke komore ste evo nepuna 3 mjeseca. Moram vas pitati koliko u ovom trenutku paušalnih obrta imamo u Hrvatskoj? Od 102.512 obrtnika, čak 56% čine paušalne obrte. To negdje smo na brojki preko 58.000 u ovom trenutku obrtnika koji imaju otvorene paušalne obrte. Broj takako raste iz dana u dan, no uvijek imamo dakle onu nekakvu skupinu koja prelazi taj prag što se tiče poreza. Treba li povisiti taj prag sa dosadašnjih 39 na 50.000? Treba. Mi smo već 2019. godine uputili zahtjev prema Ministarstvu financija o povećanju praga za ulazak u porez na dodanu vrijednost sa 39.000 na 50.000 eura, vodeći se praksama Europe gdje su u susjednoj državi Sloveniji, Slovačkoj, Danskoj, te limit je ulazak u prag PDV-a 50.000. Ostale članice Europske unije imaju i više stope ulaska u PDV. Moram napomenuti uz Irsku, Francusku, Italiju, tu su zanimljivo i Švicarsko i Ujedinjeno Kraljevstvo. Dobro, koje su zapravo najveće problematike koje muče tu? Zapravo imamo inflaciju, rastu svi mogući troškovi. Mnogi paušalni obrtnici su se zapravo našli tu u velikom problemu. Da, u pravu ste. Mi smo i koncem prošle godine uputili aktualnom ministru financija, gospodinu Primorcu, zahtjev za novim uvećanjem stope ulaska u PDV, znači paušalnom oporezivanju, na 50.000 iz upravo tih razloga koje ste sada naveli. Znači, uvećani ulazni troškovi samih obrtnika, povećanje cijena sirovina, inflacija rastuća i shvatili smo da će naši kolegice i kolege obrtnici u 2023. godini puno brže ulaziti u sustav PDV-a. Sve to će se konačnici odraziti na građanstvo koje će morati njihove usluge i proizvode plaćati uvećane za 25%. Kakva je bila reakcija gospodina Primorca, kada možemo očekivati možda nekakav pomak u tom? Nažalost, nemamo pozitivan odgovor, još uvijek ostaje taj limit od 39.000 eura, unatoč tome što je članice Europske unije dale su projekciju za 2024. godinu kada će ulazak u prag oporezivanja biti podignut na 85.000 eura. Zato ne vidimo razlog zašto nam se nije udovoljilo tim našim zahtjevima da povećamo prag oporezivanja za paušalne obrte. A ono što je zapravo specifično je dakle da smo u samom vrhu kada je PDV u pitanju po stopi. Da, jesmo, neslavno smo među prve 4 zemlje članice Europske unije, uz Mađarsku koja je apsolutno rekordira sa 27%, mi Švedska i Danska imamo stopu poreza od 25% i to je svakako za nas kao obrtničku komoru previsoka stopa oporezivanja u Hrvatskoj. Na sve to postoji direktiva Europske unije u kojemu je vrlo jasno propisano da sekcija cvjećara i frizera trebala bi se oporezivati sa najnižom stopom koja je u toj zemlji postavljena, a to je u ovom trenutku 5% iznos stope oporezivanja kojom bi trebala biti primijenjena na sekciju cvjećara, na sve naše cvjećare, na sve naše frizere koja se još uvijek ne primjenjuje. Hoćete li onda zapravo uputiti novi apel Vlade? Apsolutno, to je naš zadaća, naš posao da mi sve naše artikulirane probleme i zahtjev naših članova prosljeđujemo i upućujemo resornim ministarstvima i tražimo od njih naravno akciju. Na funkciji ste, rekli smo, gotovo 3 mjeseca. Koji su vam planovi za vrijeme ovog mandata? Pa imamo puno planova. Došli smo vrlo ambiciozni, želimo mijenjati sustav, želimo mijenjati percepciju naših članova prema sustavu u kojem plaćaju članarinu. Jer nekih važnijih osnovnih pravaca su prije svega puno više se posvetiti radu naših strukovnih odjela, to su prije svega cehovi i sekcije, što jače i snažnije promovirati obrtnička zanimanja i na tom tragu smo i krenuli jedan veliki projekat gradnje majstorske škole i svakako približiti im što više akciju, to jest projekat Obrtnik Plus kojima naši članovi mogu osigurati sebi benefite kroz članstvo u našoj asocijaciji. Spomenuli ste majstorsku školu, možete nam reći o kojoj vrijednosti investicije je riječ, kada se može očekivati početak gradnje, odnosno kada će ona biti u funkciji? Da, aplicirali smo na 2 natječaja Europske unije. Iznos tih sredstava je 60 milijuna eura nepovratnih sredstava. U velikoj fazi smo pripremili sve dokumentacije, realiziranja svih papirologije da možemo krenuti u gradnju. Vjerujemo da ćemo krenuti u gradnju 2024. godine i plan je, to jest i program traje do 2027. kad je predviđeno završavanje gradnje te majstorske naše škole u Sisačko-moslavačkoj županiji, to jest u gradu Sisku.
Tko će sve zapravo moći upisati takvu vrstu škole i kakva će biti zanimanja? Znači, u toj školi će se nalaziti 62 praktikuma, 62 radionice opremljene najsuvremenijim tehnologijom i uređajima za sva 62 obrtnička zanimanja i svi oni koji će potražiti sreću u nekom novom zanimanju u kojem se nisu našli kad su završili svoje srednjoškolsko obrazovanje, moći će pronaći u majstorskoj školi u Sisku. U ovoj godini također planirate promociju obrtničkih zanimanja, uskoro kreće i upisi u srednje škole. Ima li kakvih možda pomaka po tom pitanju? Da, nakon dugih godina nastojanja i to jest promocije obrtničkih zanimanja kroz naš sustav, ne samo u Hrvatske obrtničke komore, nego naših područnih komora i udruženja obrtnika u cijeloj Hrvatskoj. Ove godine idemo isto snažnom promocijom obrtničkih zanimanja. Moramo reći da smo u prošlogodišnjim rezultatima zadovoljni kada je u prvom upisnom roku upisano 88% slobodnih mjesta u obrtničke škole i naravno moramo ne samo raditi kod buđenja svijesti djece nego i kod njihovih roditelja i dati im do znanja koliko su danas obrtnička zanimanja važna i kako se danas u obrtničkim zanimanjima može lako naći zaposlenje, ali prije svega kako se može osigurati vlastita egzistencija otvaranjem svog vlastitog obrta. S jedne strane imamo veliki interes, a s druge strane imamo sustav koji još treba srediti kako bi ih bilo čim više. Upravo tako. Gospodine Kratuk, hvala vam puno na razgovoru. Hvala i vama na pozivu.